12 ljudi je bilo na mjesecu, ostavili su tamo tehnike i opreme za kontejner smeća, ali danas ima mnoštvo ljudi koji su duboko uvjereni kako je sve to laž snimljena u Hollywoodu. Ili su oni u pravu? Nikad Amerikanci nisu sletili na mjesec. Spuštanje na mjesec i Small Step for Man snimljeno je u studiju. Tko je držao kameru kada je prvi čovjek sletio na mjesec? I onda su tu i diletantske greške. Kako se američka zastava može vjeriti na mjesecu? Odakle tamo vjetar i atmosfera? Izmišljotina, politička manipulacija kako bi Amerikanci mogli Rusima poručiti: gledajte, mi smo prvi došli tamo, a ne vi. Vladao je hladni rat, zna se kakve su metode bile i to na obje strane. Kad smo već kod toga, možda ne znate kako u divljini Aljaske postoji tajni istraživački centar koji može izazivati potres. Zove se HAARP i preko njega mogu manipulirati vremenske prilike kako bi se ljude mučilo. Ne vjerujete? Utipkajte u tražilicu HAARP i potres, na engleskom se kaže earthquake. Pogledajte koliko ima nađenih tekstova. Isto tako, sigurno ne znate što su te bijele pruge na nebu. To su chemtrails, tragovi kemikalija. Teško je reći tko uopće može vjerovati kako su to tek tragovi kondenzacije vrelih motora u atmosferi na 10.000 metara visine. No to nije kondenzirana voda nego kemikalije koje se raspršuju, kako bi se kontroliralo klimu i vrijeme, a uzgred i otrovalo i nas ljude. Tko je uopće rekao da je zemlja okrugla? A ako jest, ona je šuplja i dole su jako opasne stvari koje nas spremaju zločesti ljudi. Možda i ne ljudi, nego naravno vanzemaljci koji već odavno vladaju nama. Jeste li se uspjeli nasmijati? Dobro, onda ste možda imuni na teorije zavjera. Nema točnih podataka koliko ljudi je spremno vjerovati takvim apsurdnim pričama, a teško je reći ima li ih danas više ili manje nego prije. No u današnje vrijeme interneta su najgluplje teorije zavjere postale mnogo vidljivije, objašnjavaju psiholozi. To je pak dodatna potvrda onima koji onako u to vjeruju pa pišu na internetu i više nemaju osjećaj kako im je pametnije šutiti jer ih smatraju čudacima s njihovim lupetanjem. Povrh toga, psiholozi objašnjavaju još jedan važan motiv vjere u teoriji zavjere baš svake vrste, ne samo znanstvene nego i političke prirode. Te osobe onda vjeruju kako posjeduju tajnu i time pripadaju ekskluzivnom krugu upućenih ljudi. No vratimo se mjesecu. Kada je čitav svijet promatrao slijetanje američkog modula na mjesec 1969. godine, nitko nije sumnjao u to što vidi, čak niti u Kremlju. Tek 1976. godine izvjesni Amerikanac Bill Kaysing objavio je knjigu rječitog naslova We Never Went to Moon. Nikad nismo otišli na mjesec. Knjiga se odlično prodavala i gomila ljudi vjerovala je njegovim tezama. Kaysing zapravo nije bio znanstvenik, čak niti tehničar ili inženjer. Kao autor je pisao o poljoprivredi, kuharice, savjete za uštedu poreza. Naravno, sve to nije se tako dobro prodavalo kao njegovo pravo otkriće. Ako smo već kod toga, pogledamo njegove argumente. Neil Armstrong i Buzz Aldrin su zabili zastavu tlo mjeseca, a ona se vjeruje. Kako može biti atmosfere i vjetra? Ne vjori se, miče se kad pored nje prolaze astronauti, ali ona se na mjesecu neće vjoriti, ali neće ni padati tako kao na zemlji jer je gravitacija slabašna. Za svaki slučaj su im dali zastavu u kojoj je bila šipka koja će držati da se lijepo vidi na ekranu. Jasno, u studiju gdje je sve snimljeno, dekorateri radije nisu htjeli slikati sve zvijezde našeg neba. Teoretski, na mjesecu bez atmosfere se odlično mogu vidjeti zvijezde, ali ne ako i prži sunce. Američki astronauti su dobili tada najbolje kamere koje su se mogle kupiti, proizvođača Hasselblad, ali kako su baš sve fotografije tako savršene? Tko to kaže da su sve ispale savršene? U nas ima kutija i kutija mutnih fotografija i stvarno je čudno zašto ih nitko nije htio objaviti. Povrh toga, astronauti su vježbali s tim fotografima, a i Hasselblad je otpremio idiotskim objektivima kako bi fotografije uglavnom bile oštre i bez previše namještanja. Ako malo bolje pogledate fotografije s mjeseca, sjene na fotografijama nisu paralelne. Dakle, korištena je umjetna rasvjeta. Bili su toliko nespretni da čak niti reflektore nisu postavili logično. Pogledajte malo bolje. Sjene na trodimenzionalnoj pozadini neće uvijek izgledati logično nego na dvodimenzionalnoj fotografiji. Paralelne linije neće biti ni paralelne, već i zbog širokouglog objektiva koje su koristili, ali nećete naći baš niti jednu fotografiju gdje jedna sjena pada lijevo, a druga na istoj slici desno. Naravno, svim onima koji su uvjereni u teoriju zavjere malo pomaže objašnjenja, jer oni znaju bolje.
Oni još uvijek znaju bolje ne samo 12 astronauta koji su bili na mjesecu, nego i oko 400.000 ljudi koji su sudjelovali u projektu Apollo, koji se nikada nije čulo da su tek sudjelovali u nekom cirkusu.